Ja obraćam prostor u listu da će... Nabuje se mnogo. Najljepši hrvatski glavni urednik Zadarske smotre, časopisa obrana. Onda vam hvala stavno vrijeme, a još je tu strašno značajno što on donosi riječnik hrvatskog jezika, a on je kao dječak od 10 godina otišao iz Šibenika. Živio je u Poljskoj, živio je u Češkoj, u Češkoj, u svog strica, Antina Vrančića. Zvon. Zvon. Znači, riječnik Fausta Vrančića iz 1555. kada analiziramo sadržaj, kada analiziramo sadržaj tog rječnika, evo, primjer pojmom je vezan za hranu, za kuhanje i to, vidiš da se taj rječnik malo mijenjao. Mi dan danas možemo, možemo razumjeti riječi koje on donosi ono, ono koje donosi ono vrijeme, a da ne kažem da su ti upotrebni predmeti, da se zapravo najduže mijenjaju. Jer mi se imamo što da... Evo, hvala ti sada. To je mi.